Sanitet je, ja negdje u svom dnevniku kojeg sam tada vodio, napravio nekoliko tisuća intervencija na prvoj crti bojišnice. Bogu hvala, to su pretežito bile intervencije, one koje nisu bile opasne po život. Nažalost, bilo je jedan vrlo značajan broj situacija u kojima smo bili u situaciji da smo zapravo bili nemoćni, skupljali smo praktički ostatke naših prijatelja, naših suboraca. Osim tog jednog šoka na samom terenu, drugi šok je svakako bio to što je sanitetu i vojnom kapelanu fra Joakimu Gregovu unutarnjih dužnosti pripadalo i saopćavanje, zapravo pogibelje naših suboraca njihovim članovima obitelji. To je nešto što čovjek kad jedan put prođe zapamti zapravo za sva vremena i prati ga zapravo cijeli život. I danas kad gledam ovako u tišini tih svojih misli, kad prebiram, mislim da smo odradili dobar posao, a da smo pri tome, pa ja mogu reći svi pripadnici, sačuvali čiste ruke i dobru dušu.